Vinograd, berba i mirisi tek ubranog grožđa bili su inspiracija redatelju Daliboru Sokoliću za spot grupe Latino. Mnogi od nas nose u sjećanjima prizore slične ovima. Loza i vino, vječna inspiracija umjetniku. Ali nema li umjetnosti i u njezi vinove loze i vina? Vinova loza ima svoj životni vijek, kao i čovjek. Upravo nekako se i poklapaju. Neki govore da je to 100-tinjak godina. Vinova loza, poznate su vinove loze koje imaju nekoliko stotina godina, ali prosječna životna dob je 60 do 100 godina, gdje ona može optimalno dati sve što mi njoj pružamo. Ono se mora tokom godine obrezivati, gnojiti, hraniti, pljeviti, podabirati i naravno u jesen se mora odabirati kada će se s nje ubrati plod da bismo dobili kvalitetno vino. Skrb o vinogradu i vinu ne prestaje u podrumu. Vinar mora razmišljati o obliku boce i izgledu etikete. Gospodin Sever potražio je savjeta od gospodina Muhe Horića i Željka Suhadolnika, izdavača i urednika revije Svijet u čaši. Oni su tržištu još prije 10 godina ponudili vina prigodno punjena u posebno dizajniranim bocama. Naša je ideja bila popularizirati hrvatsko vino kroz jedan, nadam se, vrlo učinkovit slogan "Naša su vina pjesma". Spajali smo najbolja hrvatska vina sa najpopularnijim hrvatskim estradnim umjetnicima na način da smo na svaku bocu objesili kartončić sa slikom tog dotičnog pjevača i sa opisom vina i preporukom uz koje jelo ga je najbolje koristiti, tako da je to imalo i jednu edukacijsku notu. U cijelu priču, evo, slučajno je uletjela i grupa Latino koja je izdavala novi CD, tada je novi, Žene čuvaju uspomene, zamišljen da ga poprati jedna knjižica recepata, u svaku pjesmu po jedno jelo, i tu smo zamislili da uz jela sljubimo i vino i izabrali smo za tu priliku vina gospodina Severa. Nismo sigurni je li ovoga puta vino inspiriralo umjetnike ili su oni kumovali vinu, ali sigurno je jedno, da će ovaj originalni spoj glazbe i vina zauvijek ostati upisan u povijesti vinarstva i ambalaže.